prije ću nestat. Kruha ću biti gladan. Ali s tobom da sedim za istim stolom, pa nema šanse. Evo, ovo ostaje zapisano. Dobro. Sada je na redu kolega Mlinarić iz Kluba zastupnika Domovinskog pokreta. Izvolite. Hrvatice i Hrvati, evo ovako, da prođemo malo od 2000. pa na vam. U četvrtak, prije 4 dana, otišao sam u zagrebački DORH odnijeti 6. kaznenu prijavu ispred centara doktora Ivana Šretera. Nisam mogao da predam kaznenu prijavu jer djelatnice su u štrajku. Ja ih podržavam, samo štrajkajte, tražite svoja prava. Ne mogu vas zamijeniti sa Nepalcima i sa ostalim Sirijcima i ovim radnom snagom koje uvoze. Nemojte se toga bojati jer ne znaju hrvatski jezik. Ali što se događa u četvrtak? Taj isti četvrtak kad ja nisam mogao podnijeti kaznenu prijavu za ratni zločin, u Osijeku podiže se optužnica, kaznena prijava protiv Luke Modrića i Dejana Lovrena. Tko je napisao to? Zanimljivo, Osječki sud napisa presudu, a imali su godine fore da to naprave. Nek dočekali su sada, ne bi li Luku Modrića i hrvatsku reprezentaciju pred predstojeće europsko prvenstvo na godinu, Luku Modrića potjerali, reprezentaciju, zadnji bastion koji je ostao svjetla točka hrvatskog naroda i hrvatskog ponosa, bacit u blato. Što sam rekao da se vratimo 2000. godine, 90. godine znamo svi, godine ponosa i slave gdje smo stvorili Republiku Hrvatsku sa gospodinom Tuđmanom, prvim predsjednikom, sa hrvatskim braniteljima i sa hrvatskim narodom. Ali dolazi trećesječanska vlast SDP-a i kreće se u detuđmanizaciju, zapravo u uništenje tog hrvatskog duha. Kreće se na... Prvo, Hercegovci, Hercegovci su krivi za sve, danas zavade između sebe, to je bila haranga od Stipe Mesića i ekipe u to vrijeme. Onda polako dolazi Ivo Sanader i počinje progon hrvatskih generala i hrvatskih branitelja. Identificirati, uhititi, izručiti, što ste i napravili. Onda se kreće dalje, ponovo dolazi SDP na vlast 2013. godine, kreće se na Vukovar. Dvojezičnost, ćirilica, ajmo svi, ajmo nametnuti nešto što nema što nije imalo nikakvog smisla. Naravno, opet su neki ljudi stali i rekli ne može to tako, dosta je bilo, nećete to raditi, nećete nam uzeti zadnji svjetionik koji je postojao u Hrvatskoj, ne damo vam to. Ali dolazi onda i Andrej Plenković i kreće se dalje. Reprezentacija je na udaru, jer to je ostalo još jedina svjetla točka hrvatskog naroda, što može ujediniti narod, što može da izađe pola miliona ljudi na trgove, da ih dočeka, ali se onda nešto čudom dogodi, pa se isključe zvučnici, pa se ne mogu pjevati pjesme od Thompsona, pa se ne može veseliti dokle hoće, u 10 sati je fajrant, mjesto da se danima slavi. Napad na Luku Modrića. I Osječki DORH, zanimljivo, Osječki DORH poznat po čuvenom upravljaču po sudovima našim kodnog imena Sova. Pitam DORH što je napravio da procesuira onoga ko je ubio od Luke Modrića didu na kućnom pragu, civila. 32-3 godine je prošlo, što je DORH od toga napravio? Ništa. Naravno, nema. Nema počinitelja, ko da je neko razbio jaje, a ne ubio čovjeka. Ali protiv Luke Modrića imaju. Pitam vas, gospodo, što je Luka Modrić napravio? Je li ukrao novac iz državnog proračuna? Je li pokrao bilo što? On, Lovren i dečki koji su nas okitili sa 3 medalje. Što su oni napravili? Ništa. Ali njih se progoni. Ove koji su ubijali, to je se ne progoni. I Lovrenu je ubijen bratić u Kraljevoj Sutjesci.
Koga je ubio? Ne zna se. Ne zna se. I onda kreće haranga na medijima, ovim lijevim, kreće haranga da bi ga trebalo potjerat, da bi ga trebalo ovo. Od koga to kreće? Pa od onih Jugoslovena koji nikad nisu ni htjeli hrvatsku državu. Jer njihova reprezentacija nije uzela u 45 godina ni jednu medalju. A hrvatska reprezentacija, tako mala, mala nas ima, uzešmo i 98. i sada Dalićeva generacija uze dvije medalje. To oni ne mogu podnijeti, to je njima krivo. Hvala lijepo. Imamo povredu Poslovnika, kolega Zekanović, izvolite. 238. Poštovani kolega, ja ću se složiti s vašim izlaganjem većim dijelom, međutim, jedna stvar mi upala u uši, a to je kad ste rekli da se slažete sa štrajkom službenika na sudovima, a zašto se ne složite sa štrajkom radnika u cestama Šibenik i zašto ne pomognete tim radnicima, nego vi tamo zajedno s MOST-om, s SDSS-om, s SDP-om želite te ljude potjerati na ulicu. Dakle, to je, imate dvostruka mjerila. Molim vas kolega, evo vas i kolegu Spajića da se pobrinete. Hvala, vi iz Domovinskog pokreta, da ti ljudi dobiju plaću. Hvala kolega Zekanović, ovo nije bila povreda Poslovnika, ovo je bila replika i dobivate opomenu. Sada se javio kolega Spajić, izvolite. Hvala predsjedavajući, povrijeđen je članak 238. Gospodin Zekanović očito ne zna da Domovinski pokret ne podržava već mjesecima uopće tu koaliciju u Županiji Šibensko-kninskoj, ali ovaj, što je jako bitno naglasiti, evo ja ću odavde reći da ja podržavam, mi iz Domovinskog pokreta, štrajk svih ljudi koji nisu zadovoljni svojim radnim mjestima, a gospodine Zekanoviću, kad vi već nekog prozivate, isto su mi rekli ljudi iz Šibensko-kninske županije da ste nekako jako povoljnu zemlju ovaj, dobili od kad ste u koaliciji s HDZ-om, pa tu treba isto malo provjeriti. Hvala. Kolega Spajić, i ovo isto tako bila replika, tako da i vi dobivate opomenu. Kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo. 238, kolega Spajić je sve rekao, nemam što nadopuniti, osim što ću ponoviti još jedan put hrvatskoj javnosti. Ispričavam se što je ovakav čovjek ušao na listi Domovinskog pokreta. To sam, to on dobro vrlo zna, da sam jedini bio protiv koalicije te koja je bila prije parlamentarnih izbora, i to mu je, to sam mu rekao u lice prije potpisivanja koalicijskog sporazuma. Ispričavam se hrvatskoj javnosti što ovakav čovjek ušao na listi Domovinskog pokreta. Hvala. Kolega Mlinarić, isto tako opomena, ovo nije bila povreda Poslovnika. Polemika se nastavlja na nelegalan način. Kolega Zekanović, izvolite, povreda Poslovnika. 238, prvo na ono što Spajić izmišlja gluposti, govori, to je ta standardno, ali nema veze. Ali ovdje je jako bitno naglasiti jednu stvar. Domovinski pokret je u vlasti u Šibensko-kninskoj županiji, podržao je proračun, ima svoje ljude u nadzornim odborima i ima čovjeka u nadzornom odboru upravo u toj tvrtki. Dakle, to je jako bitno za naglasiti, da MOST i Domovinski pokret tjeraju ljude na ulicu, njih 120. I to je ono što je bitno. A kolega Mlinariću i Spajiću, vi ćete koalirati s nama i sljedeće izbore, to ptići se na grad znaju. Kolega Zekanović, ovo je druga sada opomena. Evo, još bi molio, ajde kolega Spajić, pa da prestanemo, jer ovo nema veze sad sa povredama Poslovnika. Vodite polemiku koja je, nema veze s temom. Izvolite. Opet predsjedavajući, povrijeđen je članak 238, znači svaki put kad u sabornici nešto kažem, stojim iza svake svoje riječi. Znači, ponovo kažem da mi nismo u nikakvoj koaliciji sa gospodinom Jelićem, a Zekanoviću, ako moja politička karijera bude ovisila u koaliciji s tobom, pa ja ću se radije život poništiti nego s tobom koalirati. Evo, i sad stojim iza svoje riječi kad to kažem. Prije ću nestat, kruha ću biti gladan, ali s tobom da stojim za istim stolom, pa nema šanse. Evo, ovo ostaje zapisano. Dobro, pazite sad što ste rekli. Ovo je sad ostalo. Moram vam dati opomenu bez obzira na veliku emociju koju ste pokazali.